Kako vam sada ovo zvuči? Bivši ministar zdravstva Vlahušić, citiram sve, necijepljenima treba isključiti sva prava osim nekih egzistencijalnih. Jutarnji list, prosinac 2021. Citiram, naslovnica, hoćete li za blagdane izbjegavati druženje s necijepljenima? Dr. Berecki, 23. travnja, citiram, svijet bi bio puno ljepši bez necijepljenih. Anka Mrak-Taritaš, 4. studeni 2021. Citiram, sada je trenutak da se kaže ljudima, ne možete više nigdje ako niste cijepljeni. Fuchs o djetetu bez maske u školi, citiram, moguće da ćemo oduzeti dijete roditeljima. Branko Bačić, današnji ministar na HRT-u, tada emisija Otvoreno, citiram, građane treba pratiti putem GPS-a telefona. Sandra Benčić, Ivana Kekin, 5. studeni 2021. Citiram, jedini diskriminirani u Hrvatskoj su cijepljeni. Pozdravljamo covid potvrde, treba ih hitno proširiti i postrožiti sve mjere. Branko Roglić, Novi list, u 15. studenog 2021. Necijepljenima ne smijemo dopustiti niti odlazak u dućan. Večernji list, 25. studeni 2021. Naslovnica, citiram, novim pravilima otežati život svim necijepljenima. Sramite se. Sram neka vas bude. Danas se ta ekipa skriva po podrumima, bježi od nas kao i prvog dana kad smo mi u klubu Mosta zajedno s našim kolegama ovdje u Hrvatskom saboru, suverenistima, stali na branik domovine, branili slobodu i branili odgovornost svih građana Republike Hrvatske. Uništili su zdravlje tisućama građana od famoznih mjera, ali uništili su i živote tisućama građana od eksperimentalne mRNA bocke. Uništene su generacije sportaša s uludim zabranama, čak treniranja na vanjskim igralištima, plovidbu jedriličarima, igranje tenisa. Na ulazu u Kastavsku šumu bila je postavljena rampa, zabrana hodanja i trčanja Kastavskom šumom. Naravno da smo je preskakali, kršit ćemo ponovno svaku takvu uredbu. Uništilo se obrtnike, mlade umjetnike, galerije su stradale. Lagali su oko efektivnosti mRNA, lagali su oko sprječavanja širenja, lagali su oko nuspojava, lagali su oko posljedica cijepljenja, lagali su oko lockdowna, lagali su oko svega. Sada kaže pravobraniteljica da imamo gotovo 50.000 naših klinaca koji su psihički bolesni. Really Sherlock, od čega? Valjda od posljedica klimatskih promjena. Zatvarali ste nam djecu, onemogućili druženje, socijalizaciju, uništili ste im obrazovanje i zdravlje. I što sada? Sada pazite, Svjetska zdravstvena organizacija od 21. do 30. svibnja ima assembly session, razgovaraju o novim projektima i kažu da je nužno napraviti jedno tijelo na razini cijele Europske unije s kojim će ravnati Svjetska zdravstvena organizacija, da kada se pojave nove pandemije, jer valjda oni imaju, gataju, ne znam s čime se bave, da to tijelo treba ravnati sa svim mjerama u državama Europske unije. Pa s ovog mjesta im govorim, evo ovdje ispred mene general Sačić koji se borio za Hrvatsku. Ekipice, ko god misli da će vam predati slobodu za koju ste se vi borili, a tisuće ih je ginulo, ne samo u Domovinskom ratu, nego čitave naše povijesti, generacije, Hrvate i Hrvatica su robijale, ginule i davale svoj život da bismo mi danas imali slobodu. I ko god misli da je Europska unija zlatno tele kojem ćemo se mi klanjati i slijepo slušati što god nam dolazi iz Bruxellesa na daljinski, varate se. Mi pripadamo zapadnoj civilizaciji, tako i Europskoj uniji, ali ona nije zlatno tele. I nemojte nas tjerati da se i na druge legitimne načine izborimo za svoju slobodu. Preskupo smo je mi platili da bismo je predali ili da bismo je prodali. Zato još jednom želim znati tko će zastupati hrvatske interese na tom sastanku, jel to Capak, i koga je ovlastio da zastupa Republiku Hrvatsku na ovom sastanku Svjetske zdravstvene organizacije od 21. svibnja do 30. I želim da upozna hrvatsku javnost što će on to zastupati, a onda će hrvatska javnost, građani znat će se izboriti za sebe, svoje živote i za svoju slobodu.